Zdravo. Evo jedna ideja kako sačuvati složenu slagalcu. Znači ja sam ovu slagalcu složio i sad sam odlučio naravno složiti ponovo u kutiju. I kako ja to obično radim, znači rastavim na dijelove koliko već može i onda brzo povučem tako da slagalca bude unutar kutije. Sad zamislite ovo donji dio kutije. Međutim, možda ima bolji način. Pazite ovo. Znači, stavite te dijelove na donji dio kutije. Znači, ovo je dno. Ovo je donji dio ove kutije, jel te? I onda imate ovako, vidite, složeno. I onda umjesto da to ubacujete u kutiju, znači, samo stavite ovo preko toga. I to je to. I sad još zalijepite selotepom. Dobro, ovdje ćemo ponovo. I to je to. Eto. Ne može nigdje. A složeno je. Znači, nije slagalica u kutiji, nego je na kutiji. I puno je lakše sad i to ponovo izvati sastaviti, samo pregurate na sto. Tako da eto, treba samo ovdje još zalijepiti jedan dio i može ići pod krevet gdje je i bila do sada dok je nisam sastavio. To je to. Podijelite ovaj pametni video. Zdravo.